Velikan hrvatskog glumišta Georgi Paro rodio se slijedom očevog časničkog poziva 12. travnja 1934. u Čačku. Po ocu Pažanin, po majci Kozak, djetinjstvo i mladost proveo je u Karlovcu, u kojem je završio osnovnu školu i gimnaziju, te uspješno igrao košarku, juniorski prvak Hrvatske. Završio je studij filozofije i anglistike na Zagrebačkom filozofskom fakultetu, a kazališnu režiju na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu. Radio je kao redatelj na Radio Zagrebu i kao dramaturg u Zora filmu. Bio je stalni redatelj Zagrebačkog hrvatskog narodnog kazališta i dramaturg u Zagrebačkoj komediji. Od 1966. režirao je i predavao na brojnim američkim sveučilištima. Bio je redoviti profesor na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu i umjetnički savjetnik Jadran filma. Djelovao je kao umjetnički ravnatelj Dubrovačkih ljetnih igara i Sterijinog pozorja. Na poziv dr. Franje Tuđmana 1992. došao je na mjesto intendanta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Tu funkciju obavljao je do 2002. Istovremeno, iskreni domoljub i uvjereni kozmopolit, časno i dostojanstveno, mudro i humano, stajao je u vrijeme Domovinskog rata na braniku kulture i civilizacije svojeg naroda i svoje zemlje, kao branitelj stoljetnog hrama Hrvatskog kazališta, hrvatske drame, opere i baleta, u trenucima dok je zli bacao bombe po nedužnim građanima, ali i po njegovim baletanima, pjevačima i glumcima. Dobitnik je niza značajnih nagrada, odlikovanja i priznanja, među njima i nagrade Vladimir Nazor za životno djelo 2007. Od 1953. i Pepeljuge Jakše Kušana u svojem Karlovcu režirao je više od 200 predstava u Hrvatskoj i inozemstvu. Nema većeg hrvatskog grada ni važnijeg hrvatskog kazališta u kojem Georges Paro nije ostavio traga. Značajne redateljske rezultate ostvario je i u Sloveniji, Bosni i Hercegovini, Vojvodini, na Kosovu i u Italiji. Na američkim sveučilištima ostavio je duboke tragove kao pedagog i postavio niz vrijednih predstava. Među njegovim studentima bio je i proslavljeni američki glumac Michael Douglas, koji je u novinskim intervjuima često isticao da je o glumi najviše naučio od Georgia Para. Povjesničari kazališta ubrajaju Georgia Para među četvoricu velikana postgavelijanskog naraštaja hrvatskih redatelja, takozvanog kartela, s Kostom Spajićem, Božidarom Violićem i Dinom Radojevićem. Bio je uvijek ispred vremena i predvodnik kazališne avangarde. Tako je početkom 70. godina tragao za kazalištem Mita, Grbavica Stjepana Mihalića i Događaj u gradu Gogi Slavka Gruma i pokušao ostvariti poetiku teatarskog kolektiviteta oslanjajući se na Artoa i njegove sljedbenike. 80. godina bio je bliže Brehtovskom poimanju kazališne tradicije, glume, dramskog teksta, scenskog prostora i publike. Otkrivao je nove atraktivne kazališne prostore i proslavio se nezaboravnim ambientalnim predstavama na Dubrovačkim ljetnim igrama, Život Eduarda II. Kralja Engleske Bertolda Brehta, te Arete i Kristofor Kolumbo Miroslava Krleže. Vrijeme kada je bio ravnatelj Dubrovačkih ljetnih igara smatra se najznačajnijim u njihovoj povijesti. Paro je bio istinski krležijanac, pa se naročito pamte i njegove inovativne interpretacije krleženih drama U agoniji, Maskerata, Gospoda Glembajevi, Put u raj, te uspješne dramatizacije i prilagodbe drugih krleženih tekstova, Banket u Blitvi, Zastave, Povratak Filipa Latinovića, Ratni dnevnici, Tri kavaljera Frajle Melanije, Balade Petrice Kerempuha. Za scenu je prilagodio djela mnogih velikana svjetske i hrvatske književnosti, među njima Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, Idiot i Ujakov san, i Ranka Marinkovića, Zajednička kupka i Nevermore. Režirao je praizvedbe djela Malo pa ništa Antuna Gustava Matoša, jednu od najznačajnijih predstava kazališta komedija, ali i mnogobrojna djela suvremenih hrvatskih pisaca Marijana Matkovića, Ranka Marinkovića, Pere Budaka, Slavka Kolara, Ivana Supeka, Fadila Hadžića, Ivana Bakmaza, Čede Price, Mire Gavrana, Miroslava Međumorca. Uz Parovu predstavu Plebejci uvježbavaju ustanak veže se početak zlatnog doba teatra ITD u Zagrebu.
90. godina režirao je raskošne predstave prema obiteljskim sagama Nedjeljka Fabrija, Vježbanje života i Berenikina kosa, te adaptaciju epa Osman Ivana Gundulića, najveću kazališnu produkciju ikada postavljenu na scenu Centralne hrvatske kazališne kuće. Nema značajnijeg svjetskog pisa kojega Paro nije postavio na scenu, bez obzira da li se radilo o Šekspiru, Marlowu, Websteru, Čehovu, Molijeru, Camusu, Sartru, Ibsenu, Gogolju, Strindbergu, Grasu, Brehtu, Pirandelu, Calderonu, O'Neillu. Uvijek su to bile predstave koje su generacijama glumaca i redatelja služile kao nešto što bi bilo dobro slijediti. Uvijek je u njima bilo posebne kreativne ludosti. Posljednjih godina Žoržov je najbliži i najdraži suradnik bio dramatičar Nino Škrabe, s kojim je ostvario 6 predstava, od toga 4 u posljednje 3 godine. Uspješno je režirao i operna djela Mozartovu Čarobnu frulu i Otmicu iz Saraja, Onjegin Petra Iljića Čajkovskog, Borisa Godunova i Hovanšćinu Musorgskog, te Verdijev Nabuko. Istinski erudit i građanin svijeta, odvažan i mudar, blagi melankolik i duhoviti cinik, vrhunski predstavnik zlatne epohe našeg glumišta, kao redatelj, pedagog, intendant i umjetnički voditelj kazališnih ustanova i festivala, presudno je oblikovao fizionomiju hrvatskog teatra druge polovice 20. i početka 21. stoljeća. Režirao je dokumentarne filmove, televizijske i radijske drame. Objavio je knjige kazališnih zapisa i autobiografskih eseja Iz prakse, Made in USA, Teatralija disjekta, Razgovor s Miletićem i Pospremanje. Georgi Paro je u svojoj dugoj i bogatoj karijeri trajno i sustavno zastupao i svjedočio važnost svetog kazališnog četverokuta. Pisac, redatelj, glumci, gledatelji. U jednom novinskom intervju osvrnuo se na svoju suradnju s piscima. Volim raditi s piscima, ja pise poštujem, pripadam tom krugu pozgavelijanaca koji poštuju pise. No to ne znači da im robujem. Uvijek i glumcima kažem da ne robuju piscu, nego da budu sustvaratelji, da tekst provedu kroz sebe, da idu svojim riječima, prijedlozima, ako treba da krate i mijenjaju, ali da uvijek budu u duhu tog pisa. Glumci su voljeli raditi s Parom. Znao je glumce u dušu i uvijek je bio na njihovoj strani. Gotovo da i nema značajnije hrvatske glumice i glumca u posljednjih 60 godina koji nisu s njim surađivali i pritom ostvarili nezaboravne uloge. Izuzetno je cijenio sve suradnike u nastajanju predstave, scenografe, kostimografe, skladatelje, glazbenike, majstore rasvjete, inspicijente, šaptače, šminkere, scenske radnike. A svaku, baš svaku predstavu radio je za publiku, koja mu je bila vrhovni arbitar. Veličanstveni kazališni krug Georgija Para počeo je i završio u njegovom Karlovcu. Tamo se 2. veljače ove godine i posljednji put pojavio na pozornici pred publikom prigodom karlovačke premijere Dobrog čovjeka Bažuleka Nina Škrabea. Bio je već teško bolestan, ali sretan jer je doživio ovacije prepune dvorane Zorin doma, a iz ruku karlovačkog gradonačelnika Damira Mandića primio specijalnu medalju grada Karlovca za izniman redateljski i pedagoški doprinos. Zbogom i doviđenja, poštovani profesore, uvaženi prijatelju, dragi Žorž. Laku noć, mili kneže. Nek jata anđela te pjesmom uzibaju u mir.